Imao sam prijatelja, u svemu prvaka. Hoćete li svjetla, hoćete li mraka? Nismo bili čopor, nismo bili rulja. Prijatelj moj hulja, ja također hulja. Sve je bilo ništa, svi su bili stoka. Baulja smo kobno, od štoka do štoka. Zavodila nas je ista s petokata. Razorena ponoć, trošna noćna vrata. Imao sam prijatelja, lažnog prvoborca. Sad sam bez stražara, opkopa i dvorca. A volio sam njega koliko se može. Sve što nam se zbiva, pitanje je kože. Kažu da je dobro, kažu da je gore. Svjedoče o njemu lažno i najgore. Kažu da je loše, kažu da je dolje, gdje je slavna klatež puno bolje, bolje.